Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Art Klub. Večeras vam donosimo sljedeće teme. Pula će od 30. listopada do 6. studenog biti domaćin Kupa Europe u umjetničkom koturaljkanju koje će se po prvi put održati u Hrvatskoj. U novo otvorenoj galeriji Novo u Puli predstavljene su metodičke smjernice za organizaciju i vođenje kulturno-umjetničkih radionica za djecu i mlade s teškoćama u razvoju. U pulskoj zajednici Talijana obilježen je Dan zajednice Makedonaca u Republici Hrvatskoj. Ostanite s nama. Pula će od 30. listopada do 6. studenog biti domaćin Kupa Europe u umjetničkom koturaljkanju, a to će ujedno biti i prvi put da se ovo natjecanje održava u Hrvatskoj. Tim povodom u Pulskom domu sportova Mate Parlov održana je konferencija za medije na kojoj je najavljen program samog natjecanja. Veliko je to priznanje za koturaljkaški klub Uljanik, koji je organizator natjecanja i koji klubu otvara vrata za organizaciju mnogih drugih natjecanja, istaknuo je predsjednik kluba Alen Šarić. To je iznimno za nas jedna velika manifestacija, za naš mali klub, gdje smo se izborili, gdje smo lobirali godinama da dobijemo jedno takvo natjecanje, da uđemo među puno veće zemlje koje puno lakše dobivaju ta velika natjecanja. Ali su nešto prepoznali naš rad, trud. Hvala svim medijima koji nas prati, koji će nas dalje pratiti. Hvala gospođi dogradonačelnici što nas je počastila svojim dolaskom. Ovo Europsko prvenstvo u Puli otvara jedna velika vrata nama kao klubu, kao zajednici, pa jedno sutra, ako bude sve prošlo u redu, a nadamo se doći, da dobijemo i organizaciju svjetskog prvenstva koje je naravno puno, puno zahtjevnije. Imamo 13 zemalja, uključujući Hrvatsku, znači nas domaćina, znači praktički cijela Europa je ovdje kod nas, oko 400 natjecatelja, malo smo morali to zbiti, morali smo čak i otkazivati prijave, jer nismo imali dovoljno dana termina dvorane, jer nažalost postoje drugi sportovi koji moraju dvoranu koristiti i nemamo druge za sada rješenja. Svečanost otvaranja biti će 1. studenog u 15:30 u Domu sportova Mate Parlov, gdje će se i odvijati natjecanja, a ulaz za posjetitelje je slobodan. Program otvaranja je od pola sata. Krenut ćemo sa našim gladijatorima koji ipak predstavljaju grad i arenu i ne znam, vidite da je arena nama i na ovom našem logu koji će biti sve okolo ukrašeno. Tako da s njima otvaramo, onda nam ide dalje po protokolu što je, znači, zemlje sa zastavama pa sve dalje. Ne. Natjecatelji dolaze iz 12 zemalja. Hrvatske, Belgije, Estonije, Francuske, Njemačke, Italije, Nizozemske, Portugala, Rumunjske, Slovenije, Španjolske, Švicarske i Velike Britanije. Potporu natjecanju dao je i grad Pula. Izrazito smo ponosni što će se po prvi puta u Hrvatskoj, tu upravo u našem gradu u Puli, održati Kup Europe 2023. u umjetničkom koturaljkanju. Ovo natjecanje svakako pridonosi jednoj velikoj prepoznatljivosti našeg grada, ne samo na turističkoj, već i na sportskoj karti Europe, i izrazito smo ponosni na tome i zahvaljujemo se organizatorima i nadamo se da će ovo natjecanje zapravo biti jedna uvertira, jedan uvod
u organiziranje svjetskog prvenstva umjetničkog koturaljkanja u Puli, što bismo ja naravno izrazito voljeli da se to dogodi, i podrška grada Pule je ovdje neupitna. Trenerica koturaljkaškog kluba Uljanik, Maja Celija, kazala je kako iza kluba stoji dugogodišnji rad, trud i ustrajnost u ovom sportu. Rezultati naših natjecateljica prepoznatljivi su u Europi, a isto tako i u svijetu. Evo, prije malo manje od mjesec dana smo se vratili sa svjetskog prvenstva u Kolumbiji. Natjecateljica Sara Šarić u kategoriji junior te natjecateljica Karolina Kanižaj u kategoriji senior su predstavljale Hrvatsku. Veoma smo zadovoljni ostvarenim rezultatima. Bili smo u Kolumbiji, to je bilo moje prvo svjetsko natjecanje ove godine, pošto se ide od kategorije junior. I jako sam zadovoljna i počašćena što sam dobila takvu priliku da reprezentiram Hrvatsku na tako velikom natjecanju. I dalje sam pod ogromnim dojmovima i zahvalna sam svojim roditeljima i mojoj trenerici te drugim trenerima koji su me vodili kroz sve to. I nadam se da na ovom Kupu Europe ćemo moći pokazati opet da sav taj naš trud za koji smo radili ove godine. U Pulskoj zajednici Italijana obilježen je Dan zajednice Makedonaca u Republici Hrvatskoj, kojem su prisustvovali brojni ugledni gosti, uzvanici, posjetitelji i prijatelji Makedonaca. Meni je posebna čast i posebno zadovoljstvo pozdravljati sve vas u ime Istarske županije, u ime župana, naravno i u svoje osobno ime, te zaželjeti vam dobrodošlicu u Pulu i u našu Istru. Eto, naša županija je mala županija, ove godine slavimo 30. obljetnicu, ali svakako mislim da smo postigli velike stvari u raznim segmentima, tako i po pitanju prava manjina i promicanja multikulturalnosti. Ponosni smo na naše istarske specifičnosti, njegujemo našu dvojezičnost, ali također promoviramo vrijednosti suživota, promoviramo naše međusobno poštivanje. I ako smo u tome uspješni, a jesmo uspješni, to je svakako zahvaljujući svim manjinama koje na naše područje rade, žive i marljivo rade kako bi njegovali njihov identitet, njihovu kulturu. Bez njih sigurno i svakako mi ne bi uspjeli biti na ovoj razini na kojoj jesmo i ne bismo uspjeli da to bude zapravo naš način života. Dakle, hvala njima, hvala makedonskoj manjini, jer oni grade, sve naše manjine zapravo grade mostove prijateljstva između udruga naše županije, između udruga susjednih županija, između država, ali ponajprije između ljude, što ja mislim najbitnije. A ovaj večerašnji susret to i pokazuje, i eto, ja sam sretna i ponosna da se on dešava u Puli, u našoj Istri, da mi kao županija smo podržali ovu manifestaciju, naravno podržat ćemo i u budućnosti rad udruge, naših udruga. Stoga još jednom dobrodošli u našu Istru. Ja želim svima vama eto uspješnu večer, lijepi i ugodan boravak i ugodno druženje večera sa svima.
Na manifestaciji je bio predstavljen dosadašnji rad sekcija svih makedonskih kulturnih društava u sastavu zajednice Makedonaca Republike Hrvatske, nastupima folklornih, pjevačkih, instrumentalnih, recitatorskih, dječjih i etnoskupina. Na konferenciji za novinare u galeriji Novo predstavljene su metodičke smjernice za organizaciju i vođenje kulturno-umjetničkih radionica za djecu i mlade s teškoćama u razvoju, koje su dio projekta u istom filmu Korak dalje. Cilj metodoloških smjernica je osigurati da svako dijete i mlada osoba imaju priliku sudjelovati u kulturno-umjetničkim radionicama u svojoj zajednici na ravnopravnoj osnovi sa svojim vršnjacima, kako bi se smanjile prepreke i prevladale individualne razlike, što je itekako važno za mlade osobe. Projekt se uglavnom bavi problemom prilagodbe sadržaja u kulturi za djecu i mlade s teškoćama u razvoju. Tim problemom smo se bavili na tri razine. Mogu tako reći, jedna razina je izradom metodoloških smjernica za prilagodbu sadržaja, druga razina je organizacijom samih događaja u kulturi i kreativnih radionica, i treća razina zagovaračkim procesom, s obzirom da postojeće kulturne politike uglavnom ne prepoznaju taj problem, makar je tako bilo u prošlosti. Jurcan je ukratko predstavio zagovarački dio projekta. Na temelju dvaju istraživanja o potrebama djece i mladih s teškoćama u razvoju u segmentu prilagodbe kulturnih sadržaja i nekih kreativnih radionica i sličnih sadržaja i javnog savjetovanja koje smo u kolovozu organizirali u sklopu ovog projekta, izradili smo cijeli niz preporuka za jedinice lokalne i regionalne samouprave u kontekstu prilagodbe tih sadržaja. Te smjernice smo, odnosno preporuke smo poslali na javno savjetovanje u sklopu izrade plana razvoja grada Pule. Kasnije smo ih slali na javnom savjetovanju za plan razvoja kulture grada Pule, veći dio toga je prihvaćen. Nakon toga smo poslali i smjernice na javno savjetovanje nacrta za izradu akcijskog plana
kulture i medija na razini Republike Hrvatske, to ćemo tek vidjeti rezultate, i trenutno je u procesu izrada Istarske kulturne strategije. I u analizi stanja smo također poslali te preporuke koje smo izradili, pa se nadam da će i one biti prihvaćene. I evo, mogu reći da su sve aktivnosti u projektu uglavnom imaju taj neki multiplicirajući efekt, znači smjernice koje smo izradili za potrebe neke naše sredine, lokalne sredine, mogu biti aplicirane za bilo koju sličnu sredinu na razini Republike Hrvatske, ali evo i u kontekstu nekih nacionalnih javnih politika, u nadi da će prepoznati potrebu za tom inkluzivnosti u samim kulturnim strategijama, odnosno i ovi ostale aktivnosti kao metodološke smjernice i organizacija kulturnih događaja isto mogu biti prilagođene bilo kojoj sredini, ne samo Istri, budući da u projektu sudjeluju čak 3 županije, znači Istarska, Međimurska i Krapinsko-Zagorska. Sadržajna i senzorna neprimjerenost te nedostupnost uobičajenih kulturnih sadržaja djeci i mladima s teškoćama u razvoju glavni su problem kojim se bavi projekt u istom filmu Korak dalje. S obzirom da senzorne različitosti mogu težiti sudjelovanju u socijalnim interakcijama, u društvenim događajima, kinoprojekcijama, potrebno je prilagoditi sadržaje osobama s teškoćama u razvoju. Iz tog razloga mi smo odlučili održati senzorne kinoprojekcije, i to u suradnji s Kinom Vali i drugim pučko otvorenim učilištima diljem Istre, ali u Čakovcu i Krapinskim Toplicama. Do sad je prikazano 6 filmova: Mama mu se vraća kući, Cvrčak i mravica, I miševi idu u raj, Roza i kameni trol, Živ životinja i Tabaluga. Trenutni broj projekcija je 12, imamo već preko 1000 posjetitelja. Predstoje nam još 2 projekcije u Rovinju i u Puli. Osim toga, održane su i 2 edukacije za stručnjake. Jedna je bila za provedbu umjetničkih radionica prilagođenih djeci s teškoćama u razvoju, a druga za odabir adekvatnih filmova senzornih kinoprojekcija. Također, aktivnosti u sklopu projekta uključivale su i stručnim kadrom vođene kreativne radionice fotografije i animacije, koje su prilagođene djeci s teškoćama u razvoju. Na radionicama animacije, na primjer, osmišljene priče su pretočene u kolaž i onda u animaciju, to jest u GIF. Na taj način djeca i mladi s teškoćama u razvoju mogu aktivno sudjelovati, onda nisu samo publika, već su i umjetnici. Održane su 2 GIF radionice, u Puli sa 12 učenika, u Krapinskim Toplicama sa 10 učenika i u Čakovcu 1 radionica digitalne fotografije sa 19 učenika. Nastali će radovi biti predstavljeni u sklopu putujuće izložbe, to jest na pop-up izložbama diljem Istre i u Zaboku, i tako vas ovim putem pozivam i na izložbu koja će biti u Puli 6.12. I onda glavni razlog sazivanja ove konferencije su smjernice kako bi drugima omogućili, olakšali pripremu i provedbu prilagođenih kulturnih sadržaja. Izrađene su metodičke smjernice za organizaciju i vođenje kulturno-umjetničkih radionica za djecu i mlade s teškoćama u razvoju, i smjernice omogućavaju veću dostupnost kulturnih sadržaja marginaliziranim skupinama i stvaraju inkluzivno okruženje. Stručna suradnica na projektu je Vanja Marković, koja je naglasila da aktivnosti moraju biti pažljivo i pomno osmišljene. Ono što je u stvari jedna velika prednost projekta u istom filmu Korak dalje je što su sve aktivnosti koje su njima predviđene u stvari osmišljene ne samo da budu, znači, međusobno povezane, već i da imaju da budu funkcionalne, da imaju nekakvu svoju svrhu. Tako da je prva stvar koju smo mi u stvari napravili vezano, dakle, za nekakvu podlogu za izradu tih smjernica koje su nam bile jedna od ciljanih aktivnosti, jeste da smo u stvari napravili jednu snimku situacije, dakle proveli smo istraživanje na području, dakle, ovih naših 3 županija koje su uključene u projekt i na području Zagrebačke županije, kojim smo u stvari pokušali utvrdili smo
koliko u stvari uopće djeca i mladi s teškoćama u razvoju posjećuju različite kulturne događaje u svojim matičnim sredinama, u sredinama znači iz kojih dolaze, a isto tako dakle koliko su uključeni u različite radionice koje se organiziraju u mjestima i gradovima u kojima žive. Uz to, dakle, želja nam je bilo od samih roditelja djece i mladih s teškoćama u razvoju dobiti informacije o nekakvoj njihovoj perspektivi, koje su u stvari to konkretno osobitosti okruženja koje djecu i mlade u stvari onemogućuju da se uključuju u aktivnosti, konkretno dakle u radionice i kulturne događaje koji se organiziraju u njihovim sredinama. Rezultati koje smo dobili dakle u tom istraživanju u stvari su u skladu s onim što i sami teorijski znamo, dakle i o uključenosti djece i mladih s teškoćama u razvoju u različite aktivnosti koje su van kurikularne, dakle kao što je situacija sa sportom, možete pretpostaviti takva je situacija dakle i sa radionicama koje su iz područja kulture, dakle vrlo, vrlo malo su uključeni u bilo kakve aktivnosti izvan škole, bilo one koje se organiziraju za tipičnu populaciju, bilo one koje se organiziraju, kojih je vrlo malo, dakle koje se organiziraju isključivo za populaciju, znači djece i mladih s teškoćama u razvoju. A još u stvari, znači sumornija situacija je što se tiče posjećenosti kulturnih događaja, dakle izuzetno malo odlaze i uključuju se dakle u bilo kakve kulturne događaje koji se u njihovim lokalnim zajednicama odvijaju. Najviše, kako smo uspjeli dakle saznati, se uključuju eventualno u nekakve kinoprojekcije. Volimo vjerovati dakle da smo i mi time doprinijeli organizacijom senzornih kinoprojekcija upravo u tim lokacijama gdje smo istraživanje i provodili, pa imamo situaciju dakle da negdje 30% njih se odlazi ipak dakle relativno redovito, barem dakle nekoliko puta godišnje na kinoprojekcije. Međutim, ostali rezultati govore o tome da se preko 90% djece i mladih uopće dakle ne uključuje ni u kakve aktivnosti, ne odlazi na koncerte, ne odlazi na izložbe, ne posjećuje muzeje, ne odlazi u kazalište, dakle ne konzumira ništa iz te kulturne sredine. Koji su razlozi tome? Dakle, između ostaloga svakako jedan od razloga jeste što okolina u tim dakle kulturnim događajima i u tim radionicama nije dakle prilagođena potrebama djece i mladih s teškoćama u razvoju, to je što u tim okruženjima postoje dakle različiti faktori koji izuzetno ometaju njihovo uključivanje dakle u sve te aktivnosti koje u javnosti dakle kao takve postoje. Iz tih nekakvih podataka koje smo dobili istraživanjem, u stvari smo dakle na njima smo bazirali i naše metodičke smjernice za prilagodbu sadržaja za organizaciju radionica iz područja umjetnosti i kulture, ali na tim istim podacima, znači u većem dijelu su bazirane i metodološke smjernice za organizaciju senzornih kino projekcija. Dakle, one su nastale na aktualnim podacima koji su dakle dobiveni upravo u područjima u kojima provodimo projekt. Jednom rečenicom bi se samo dotakla metodoloških smjernica za kinoprojekcije, dakle, koje će biti predstavljene vjerojatno u nekom drugom trenutku. Njih su izrađivale kolegica Eva Brlek i Zvijezdana Novina Repovečki, znači isto je jedan zaista kvalitetan, mogu reći, materijal koji će uvelike olakšati svima onima koji žele organizirati u svojim sredinama senzorne kinoprojekcije. Dakle, imaju gotovo, mi ne volimo znači u našoj struci govoriti o receptima, ali ovo je gotov recept znači za organizaciju senzornih kinoprojekcija. Ono na čemu smo mi radili dakle su smjernice, kako su već kolege ranije najavile, koje će svakome tko želi organizirati radionicu iz područja kulture i umjetnosti, a takih radionica ima dakle od keramike, od likovnih radionica, radionica GIF-a koje smo mi imali, dakle novomedijskih, dakle najrazličitije radionice, i želi u njih uključiti djecu i mlade sa bilo kojom razvojnom teškoćom, u tim smjernicama će pronaći dakle različite informacije koje mu u tomu mogu pomoći. U izradi smjernica sudjelovala je i logopedinja Lea Radolović.
Zamislili smo to tako da će svaki sudionik radionice dobiti u zadatak osmisliti svoju radionicu u domeni u kojoj radi za petero učenika tipičnog razvoja i za dva učenika sa razvojnim teškoćama. Oni su dobili detaljne opise svih tih učenika i moraju uz pomoć rubrike i uz pomoć smjernica osmisliti što bolje je moguće tu radionicu. Mi ćemo biti ovdje da ih dalje usmjerimo i da im damo još nekakve informacije ukoliko su potrebne, ali mislim da smo im omogućili sav alat. Prethodno smo odradili ovoga teorijski. Prethodno taj teorijski dio, te smjernice u sklopu predavanja i s tom rubrikom što si predstavila kao alat uz pomoć koje mogu sve taksativno vidjeti tko su im sudionici i kako će kome prilagoditi s obzirom na njegovu teškoću čitavu radionicu. Provedba projekta u istom filmu Korak dalje, čija je vrijednost 45.000 eura, počela je 1. rujna 2022. a trajati će do 30. studenog ove godine. Nositelj projekta je udruga Metamedi, a partneri su Škola za odgoj i obrazovanje Pula, Kino Vali, Centar za odgoj i obrazovanje Krapinske Toplice i Centar za odgoj i obrazovanje Čakovec. Dragi gledatelji, ovom informacijom završavamo još jedno izdanje Art kluba. Gledajte nas opet za tjedan dana, a do tada srdačan pozdrav!